izbore kako centralno? Pa evo, zapravo ne možemo komentirati, nije na nama da komentiramo odluke drugih stranaka, bilo u koaliciji, bilo kakvim suradnjama, to je dakle njihova odluka. Ono što stranka Centar zapravo nastavlja raditi, to je na osnaživanju stranke Centar, na izradi svojih programa, programskih politika, na okupljanju ljudi, a zapravo pred svima nama treba biti jedan konačni cilj, a to je da na ovim izborima zaista pobjedimo HDZ i nadamo se da će stranka Centar značajno pridonijeti tom cilju. Jel trebalo da će biti okupljanja na ljevici? Jel trebalo da će okupljanja na ljevici? Pa, je li trebalo ili nije trebalo, često se priča o matematikama, je li koja matematika će dovesti do rezultata. Ja mislim da na kraju krajeva vidjet ćemo sljedeće godine na kraju jesmo li ostvarili taj cilj. Mislim da svima nama zaista je cilj zaustaviti HDZ. Kao što smo govorili, HDZ treba odspojiti od javnog novca i to najmanje dva mandata, jer kad se odspoje od javnog novca jednostavno će se urušiti sami od sebe. Dakle, njihov uvjet postojanja je da su priključeni na javni novac. Pokazali smo u Splitu pobjedama dva puta nad HDZ-om u proteklu godinu dana, da oni jednostavno kad nema prihoda od građana, nema javnog novca, ne znaju funkcionirati. Kako vi izlazite na izbore? Za sada, kažem, radimo samostalno na osnaživanju stranke Centar, o tome ćemo odlučivati na jesen, ovo ljeto ćemo iskoristiti da one sve opasne ideje na kojima smo radili proteklih 6 mjeseci uobličimo u jedan program koji ćemo onda predstaviti i javnosti i potencijalnim partnerima, ako ih bude, ali kažem, prije svega nam sada interesira okupiti ljude i raditi na stranci Centra. Da je glavni cilj zaustaviti HDZ, to mahom govore sve stranke na lijevoj sceni, ali može li zapravo fragmentiranost ljevice zapravo odmoći postizanje toga cilja? Pa kažem, nekad je dobro ići odvojeno, nekad je dobro ići zajedno, kažem, povijest, imate raznih primjera u povijesti. Mi smo, kažem, evo, ako mogu gledati kako smo na lokalnim izborima to radili protekle 2 godine, u Splitu smo samostalno izlazili na izbore i mogu reći da i oba puta i zaista jesmo kao stranka Centar bili iznenađenje. Dakle, nitko nije očekivao prije svega da će gradonačelnik dati ostavku i da će na tim izborima da ćemo zapravo ostvariti duplo bolji rezultat. Mogu li se uspoređivati lokalni parlamentarni izbori? Tamo sam htjela to nastaviti. Dakle, često se kaže da se ne mogu uspoređivati ti rezultati, ali ono što pokazujemo primjerom, na lokalu prvo, prije svega pokazujemo kako bi upravljali zemljom, dakle kako bi kao izvršna vlast djelovali, ali i samim izlaskom i kampanjom, dakle kako se može pobijediti HDZ. Dakle, pokazali smo da se ne bojimo HDZ-a. Ona priča i da mala izlaznost pogoduje HDZ-u, isto se na Splitu, taj mit se na Splitu srušio. Isto tako da velika količina članova, terenske organizacije, da su snažne. U Splitu, mislim da HDZ ima 5600 članova, stranka Centar nema ni približno toliko. Dakle, pokazali smo sve one mitove koje, ja bih rekla, i da HDZ hrani narod i građane, da su svi političari isti, ne može ih se pobijediti, jer HDZ jedini zna upravljati ovom državom. Pokazali smo, dakle, na primjeru da ti svi mitovi se mogu srušiti. Pričalo se o eventualnoj koaliciji 10. izbora, ne ste vi o tome razgovarali s SDP-om? Nismo. SDP djeluje u gradskom vijeću i podržava trenutnu vlast u gradu Splitu, ali nismo o koalicijama, nismo pričali za zajednički izlazak na izbore. Jel to izgleda? To, kažem, vidjet ćemo sve nakon dvije. Gdje je Dalija Orešković došla u Sabor danas? Mislim da je sad sam bila tu. Pričate međusobno? Pa evo, sad ćemo se dogovarati, sad sam tu s vama, pa pustite me da se dogovorimo kako ćemo glasati oko... Surađujete i dalje? Za sada, da. Ne zamjerate joj njene javne istupe? Pa, kažemo, o tome će odlučivati tijela stranke. Zaista, o tome će odlučivati tijela stranke, zaista je, neobični su istupi, dakle, prije nego se istupi u javnosti, da se ne konzultira i ono što sam rekla i u prvoj reakciji, ne zagrebe ispod površine, već se zaključuje o tome po naslovima, ja bih rekla, iz HDZ medija, ali, evo,
vidjet ćemo i tijela stranke. Kako zaradite s nekim kome prijeti izbacivanje iz vaše stranke, kako je to moguće? Prvo nisam rekla da prijeti izbacivanje, rekla sam o tome će svemu uopće u nekim, ako će biti ikakvih sankcija, odlučivati tijela stranke, ne Marijana Puljak, i čekamo da se tijela stranke sastanu o tome. Dakle, dok nema nekih radnji, surađujemo i radimo na pripremama sjednica, organiziranju rada kluba i tako. Ne prejudiciram rješenje.